Dobar dan, evo opet Marko, ovdje šetam se ispod nasipa. Danas ću dati svoje mišljenje na ove promjene što dolaze na porez na nekretnine. Ali kao prvo htio bih ispričati kratku priču. Šetam se ja ovdje prije par dana oko tržnice i što ja vidjeti jel mogu naći kakvu ribu zakupiti za pojest za ručak. I pita me gospodin jeste li vi Marko? Ja kažem da, jesam. Ispada da me gospodin prati na mome YouTube kanalu. A baš mi je bilo drago, malo smo popričali, tako Matija, ako gledaš, pozdrav, isto sam kupio novi mikrofon da me možete bolje čuti. Isto me konačno YouTube isplatio, prvu isplatu koju sam ikada dobio od YouTube-a, 150 kanadskih dolara mi je sjelo na račun, tako sve skupa, sve odlično. Promjene. Sada se govori da će ovaj porez što se treba uvesti od 1 euro do 10 eura se mijenja na 0 eura do 8 eura po kvadratnom metru. Tako će to dati prilike općinama da uopće ne uvedu taj porez na nekretnine. Isto će dati općinama neke mogućnosti da naprave drugačije zone, tako da je možda jedna zona 0, druga 2, treća 8, šta ja mislim na ovo sve. Pa ja mislim ovu opciju da općine ne uvedu porez na nekretnine je super. Tako ovi dijelovi ko Lika, Slavonija i tako mogu ostati na nuli, oni nemaju tu šta pregovarati. A mislim da je to dobro. Ovo što su spustili maksimalni iznos od 10 eura na 8, to nije dobro. To znači opet neko sa vilom, sa bijesnim stanom u Zagrebu plaća kikiriki. To znači nekoga koji ima stan na Trgu bana Jelačića, 100 kvadrata, a će sada plaćati 800 eura godišnje ako drže taj stan prazan. Stan možda vrijedi 1 milijun eura, to je stvarno ono kikiriki, to nije. 1% bi bilo 10.000 eura. To je manje, na neke nekretnine će to biti manje od točka 1% što ide u prednost bogatim ljudima. To je to za danas. Marko iz Zagreba.